Molim? Nema trzavica po tom pitanju? Nema nikakvih trzavica, uopće ne znam, ta neka želja. Prvo smo imali bizarnu kampanju u kojoj Milanović teško kršio Ustav, SDP i druge stranke koje su ga podržale da bude kvazi kandidat za premijera, su pristale na to, su odgovorne su za kršenje Ustava i moraju platiti političku cijenu tako da još 4 godine budu u oporbi, osvijeste se kako su krupnu demokratsku grešku učinili u ovih nekoliko mjeseci koji su iza nas. Onda smo imali jednu tragikomediju gdje su teško poraženi gubitnici na izborima u postizbornoj fazi pokušali formirati neku većinu, pa su i tu izgubili. Dakle, imaju 2 teška politička poraza. Ja predlažem da se mi malo orijentiramo, osobito nakon 9. lipnja, na teško poražene oporbene stranke i njihova međusobna previranja. A što se tiče parlamentarne većine i vlade, ako smo nešto dokazali u proteklih 8 godina, to je da znamo koliko nam je važna politička stabilnost, nju ćemo čuvati, sačuvati, ona pridonosi ekonomskom razvoju Hrvatske, ostvarenju strateških ciljeva, socijalnoj koheziji u svim krizama, podsjeća na 7,2 milijarde eura vrijedne pakete pomoći, od subvencioniranja energenata, plina, struje, naftnih derivata, ograničavanja potrošačke košarice, pa do ostvarivanja svih ovih brojnih projekata, uključujući ovdje na sjeveru, kad smo neki dan bili, dim je župan, neki dan bili ovdje, bili smo u jednom danu na otvaranju projekata vrijednih 100 milijuna eura samo u Varaždinskoj, 103 milijuna eura samo u Varaždinskoj županiji, i prema tome naš je posao razvijati Hrvatsku i ići naprijed.